Maja navukla Stanislava na tanak led, pa ga izblamirala, gdje si video ozbiljnog gradskog mangupa da to radi. Nemoj da se hvataš za polni organ, sramo to jedna. Marinković keva urnisala Stanislava, nije znao šta ga je snašlo. Rijalti par Maja Marinković i Stanislav Krofak su svoj ljubavni odnos sveli na prepucavanje o bivšim partnerima, pa se međusobno izvređali, a kada je Hrvat izgubio verbalnu bitku od Maje, ona ga je isprozivala zbog nekulturi. Kad si pitao šta je bilo, kad sam ti rekla za Miljanu, Uroša i ša", ti si se smijao. Ti se sladiš kada god se nešto loše desi sa Šabi, peckala je Maja. Zato što me je uvredio, ma boli me kurac za njega, zato što još uvijek volim Mionu, pa mi je drago. Ne znam šta da ti kažem, ja ću da pričam ono što vama odgovori, popravdao se Stanislav. Tebi jezik pravo ide. Što si rekao, moja Miona, pitala je Maja zajedljivo. Zato što ne mogu da je prebolim, odgovorio je Stanislav ironično. Šta je janjuše ironiju ideš Nastavila je i Marinkovićeva sa ironijom. Krofak je pokušao da objasni da on ne zna te interne forije dugogodišnjih realiti igrača, što je Maja shvatila kao provokaciju, pa ga je pitala zašto je on kao tako ozbiljan lik ušao u realiti. Gdje si ti video ozbiljnog gradskog mangupa ili biznismena od 36 godina da je ušao u reality ga ubacila je i Maja vređalicu. Kasnije je likovala jer je uspjela da verbalno nadgovori Stanislava, a dok je on bežao od nje, ona ga je uhvatila u jednoj nesmotrenoj radnji. Nemoj da se hvataš za polni organ, sramo to jedna,